Draga djeco, sada ćemo odraditi jednu kratku vježbu određivanja rečeničnih dijelova na primjeru rečenica. Kad govorimo o rečeničnim dijelovima, zapravo govorimo o sintaktičkom ustrojstvu rečenice, odnosno o službi riječi u rečenici, a pomoću ovih rečenica koje slijede ponovit ćemo o čemu se to točno radi. Pred vama se nalazi rečenica Maja uči. Ova rečenica sastavljena je od dviju riječi. Maja je po vrsti riječi imenica, a uči je po vrsti riječi glagol. No te dvije riječi u rečenici imaju svoju službu. Kod određivanja službe riječi u rečenici, prvi korak nam je određivanje predikata. Predikat u ovoj rečenici je uči. Što Maja radi? Maja uči. Kao što smo rekli, nositelj predikata je glagol, pa za ovakav predikat kažemo da je glagolski predikat. No, predikat može biti i imenski i tada se sastoji od pomoćnog glagola i imenske riječi, a imenske riječi mogu biti imenice, pridjevi, zamjenice, brojevi i u slučaju imenskog predikata prilozi. Rečenica koja ima jedan predikat zove se jednostavna rečenica. Sam njezin naziv kaže da je ona jednostavna. Zbog čega je jednostavna? Jednostavna je zbog toga što ima jedan predikat, odnosno jedan taj temeljni dio rečenice ili srce rečenice. Dodamo li mi ovoj rečenici nekakvu dopunu subjektu ili dopunu predikatu, mi nju proširujemo. I tada govorimo o jednostavnoj proširenoj rečenici. Ona je i dalje jednostavna jer ima samo jedan predikat. Kada imamo samo predikat i subjekt, u ovom slučaju subjekt je Maja i Maja je vršitelj radnje, tada govorimo o jednostavnoj neproširenoj rečenici. Znači, prvi korak je određivanje predikata kao radnje, a potom određujemo vršitelja radnje, a to je subjekt. Dakle, drugi korak je određivanje subjekta. Predikat je srce rečenice i to srce rečenice otvara mjesta ostalim rečeničnim dijelovima, a sad ćemo vidjeti o kojim se to dijelovima točno radi. Ako nam glasi rečenica Maja uči čitati, u ovom slučaju predikat nam je uči čitati. Imamo infinitiv kao dopunu predikatu. Maja je i dalje vršitelj radnje, odnosno subjekt. Ova rečenica ima samo subjekt i predikat i zbog toga se zove jednostavna, neproširena rečenica, kao što smo malo ranije rekli. Zašto je rečenica jednostavna? Zato što ima jedan predikat, iako se on sastoji od dvije riječi. Infinitiv je dopuna predikatu. Maja uči čitati tekst. Ponovno određujemo predikat. Predikat je uči čitati. Tko ili što uči čitati, to je subjekt. I imamo još jednu riječ koja u ovom slučaju služi kao dopuna. Razmislimo što dopunjuje ta riječ, koji rečenični dio. Maja uči čitati, tekst. Uči čitati je radnja. Maja kao vršitelj radnje. Uči čitati neki predmet radnje. Znači, tekst je u ovom slučaju predmet radnje. Uči čitati. Postavljamo si pitanje koga ili što Maja uči čitati. Maja uči čitati tekst, predmet radnje. Također može biti u rečenici uz radnju i vršitelja radnje. Tada se taj predmet radnje naziva objekt. S obzirom da ova imenica odgovara na pitanje koga ili što je pitanje za akuzativ, kažemo da je ovo izravni objekt u akuzativu. On još može biti i u dijelnome genitivu. Dakle, kada je objekt u akuzativu ili dijelnome genitivu, naziva se izravni objekt, a kad je u ostalim padežima, što su dativ, akuzativ s prijedlogom, genitiv koji nije dijelni, lokativ i instrumental, tada govorimo o neizravnom objektu. Ova rečenica osim subjekta i predikata ima dopunu predikatu,
A to je objekt i zato za ovu rečenicu kažemo da je jednostavna proširena. Ona je i dalje jednostavna jer sadrži samo jedan predikat. Maja zainteresirano uči čitati tekst u knjižnici zbog znanja. Čim pogledamo ovu rečenicu vidimo da se ona sastoji od puno više riječi, što znači da opet govorimo o jednostavnoj proširenoj rečenici. Idemo sada dokazati zašto je to jednostavna proširena rečenica. Predikat je i dalje uči čitati. Tko ili što uči čitati? Maja. Maja je subjekt. Odredili smo srce rečenice. Odredili smo vršitelja radnje. Idemo tražiti dopune predikatu, što nam je drugi korak. Dopune predikatu. Ako kao prvi korak uzmemo određivanje predikata i subjekta. Koga ili što Maja uči čitati? Maja uči čitati tekst. Tekst nam je objekt, izravni u akuzativu. E sad, da bismo odredili sve rečenične dijelove, odnosno službu riječi u rečenici, mi uvijek moramo čitati rečenicu u cijelosti, kako bismo po značenju rečenice iz konteksta shvatili što dopunjuje što, odnosno koje riječi dopunjuju rečenični dio. Maja zainteresirano uči čitati. Zainteresirano uči čitati. Vidimo da je riječ zainteresirano dopuna predikatu. Odgovara nam na pitanje kako. Kako Maja uči čitati? Zainteresirano. Znači, iskazana nam je okolnost glagolske radnje, odnosno način, a po službi riječi u rečenici to su priložne oznake i u ovom slučaju je to priložna oznaka načina. Maja zainteresirano uči čitati tekst u knjižnici. U knjižnici nam također određuje okolnost glagolske radnje, ali ovaj puta mjesto. Dakle, odgovara nam na pitanje gdje Maja uči čitati, pa nam je to priložna oznaka mjesta. Maja zainteresirano uči čitati tekst u knjižnici zbog znanja. Ponovno imamo dopunu predikatu koja nam izriče, odnosno odgovara na pitanje zašto Maja zainteresirano čita tekst u knjižnici zbog znanja, pa nam je to priložna oznaka uzroka. Da smo mi, recimo, rekli Maja danas zainteresirano uči čitati, danas bi nam također bila dopuna predikatu i to bi bila priložna oznaka vremena. I ovime smo pojasnili da predikat kao jedan osnovni rečenični dio ili kako ga volimo nazvati srce rečenice ima svoje dopune. To je objekt koji može biti izravni i neizravni. Objekt je predmet radnje, a priložne oznake izriču okolnosti vršenja glagolske radnje, postoji priložna oznaka vremena koja izriče vrijeme vršenja glagolske radnje, priložna oznaka mjesta koja izriče mjesto vršenja glagolske radnje, priložna oznaka načina koja izriče način vršenja glagolske radnje i priložna oznaka uzroka koja izriče uzrok vršenja glagolske radnje. Djevojčica Maja zainteresirano uči čitati zanimljivi književni tekst u knjižnici zbog znanja. Opet krećemo iz početka. Prvi korak nam je određivanje predikata i subjekta. Predikat u rečenici je uči čitati. Tko ili što uči čitati? Uči čitati Maja. Drugi korak nam je odrediti dopune predikatu. Ponovno čitamo rečenicu u cijelosti. Djevojčica Maja zainteresirano uči čitati zanimljivi književni tekst u knjižnici zbog znanja. Koga ili što Maja uči čitati? Uči čitati tekst. Tekst nam je objekt izravni u akuzativu. Djevojčica Maja zainteresirano uči čitati zanimljivi književni tekst u knjižnici zbog znanja. Kako Maja uči čitati zanimljivi tekst? To nam je priložna oznaka načina. Gdje Maja uči čitati zanimljivi književni tekst? Priložna oznaka mjesta. Zašto Maja uči čitati zanimljivi književni tekst? Priložna oznaka uzroka. Pronašli smo objekt, pronašli smo priložne oznake.
Treći korak nam je traženje imeničkih dopuna. Da bismo našli imeničke dopune, mi moramo u tekstu pronaći imenice. A imeničke dopune su atribut i apozicija. Što je to atribut? Atribut je rečenični dio koji dopunjuje imenice u rečenici. On može biti pridjevni kada je izrečen imenicom, je li? Nije, dakako, kada je izrečen pridjevom, brojem i zamjenicom. Znači, kada nam uz imenicu stoji pridjev, broj ili zamjenica, radi se o pridjevnom atributu. A kada uz njega stoji imenica koju sam malo prije spomenula i za koju ste odmah uočili da nije pridjevni atribut, tada govorimo o imeničkom atributu, no tada ta imenica mora biti u genitivu. Ono što sam vam rekla, imenički atribut najčešće stoji s desna imenici, a pridjevni s lijeva. No još tu imamo i apoziciju, ona dopunjuje imenicu i s njom se slaže u padežu. Pa da vidimo kako to izgleda na primjeru rečenice. Djevojčica Maja zainteresirano uči čitati zanimljivi književni tekst u knjižnici zbog znanja. Prva imenica nam je djevojčica, no uz nju vidimo subjekt Maja. Ovdje sam vam rekla, kada imenica počinje velikim početnim slovom i subjekt je, ostale imenice su njezina dopuna. Dakle, djevojčica, mi zbog ove riječi djevojčica znamo tko je Maja, jer Maja je primjerice mogla biti spisateljica, mogla je biti učiteljica, mogla je biti sestra, prijateljica itd. Djevojčica je imenica po vrsti riječi koja dopunjuje drugu imenicu i to nam je apozicija. Maja zainteresirano uči čitati zanimljivi književni tekst. Sljedeća imenica nam je tekst i uz nju stoje neke dvije riječi koje opisuju, odnosno dopunjuju imenicu tekst. Kakav je tekst? Tekst je zanimljivi, to je pridjev, dakle to je atribut pridjevni. Ponovno, kakav je književni tekst? Odnosno, tekst je književni, to nam je također atribut pridjevni. Dakle, što se tiče službe riječi u rečenici, mi imamo subjekt plus predikat plus priložne oznake plus objekt plus atribut plus apozicija. To je služba riječi u rečenici, a u toj službi mogu biti vrste riječi. Dakle, da bismo ovo mogli primjenjivati na konkretnim tekstovima, odnosno na konkretnim rečenicama, potrebno je ponoviti si što su vrste riječi, a što je služba riječi. Ukratko, svaka vrsta riječi u rečenici dobija neku svoju službu. I sad kad smo ovo ponovili, pred vama se nalazi rečenica u kojoj je potrebno odrediti upravo ovo što smo sada činili, a to je služba riječi u rečenici. Književnik August Šenoa napisao je brojna zanimljiva književna djela tijekom svojega života. Ovo ćete napraviti sami. Prvi korak vam je određivanje predikata i subjekta. Drugi korak je određivanje priložne oznake i objekta. Treći korak je pronalazak imenica, određivanje atributa i apozicije. Naravno da ovu prezentaciju možete ponovno vratiti na početak kako biste ponovno ponovili i uvježbali službu riječi u rečenici, te potom samostalno riješite ovu rečenicu. Ovime smo došli do kraja ove naše kratke vježbe koja će nam pomoći da što uspješnije razlikujemo vrstu riječi i službu riječi u rečenici, te da svoje znanje primjenjujemo na konkretnim primjerima, što je zapravo i cilj učenja hrvatskoga jezika. To nije učenje na pamet, nego primjena na konkretnim primjerima, na konkretnim tekstovima i uporaba hrvatskog jezika u svakodnevnoj komunikaciji.